Počeli su radovi na izgradnji nove zgrade osnovne škole Milan Amroš, koju u Slavonskom Brodu pohađa više od 100 učenika s teškoćama iz cijele Slavonije. Uz njihove roditelje i nastavnike i novinari koji ovaj povijesni događaj najavljuju i čekaju više od desetljeća, mogli bi reći konačno. Povijesni dan za našu školu, za naš grad, evo za čitavu regiju, ja mislim. Mi smo presretni zapravo, evo u ime učenika, roditelja, djelatnika, zahvalni smo što je projekt zaživio, počela je gradnja, evo danas imamo svečano polaganje kamena temeljca. U nadi i u planu sa ciljem da to postane centar neki regionalni za učenike s teškoćama, za osobe s invaliditetom, uz mogućnost proširenja na predškolski, čak i srednjoškolski, te smještaj, odnosno poludnevni dnevni boravak za odrasle osobe s invaliditetom. Tako da zapravo neograničeni su planovi. Biće to novo mjesto za odgoj, školovanje i rehabilitaciju svih onih mladih i starijih s teškoćama. Za njih 250 u jednoj nastavnoj smjeni ili cjelodnevnom boravku. Zgrada neto površine 4.500 kvadrata na oko 11.000 kvadrata zemljišta u Kažotićevoj ulici trebala bi otvoriti svoja vrata do proljeća 2025. Pa zapravo negdje do travnja 2025. kad je neki rok kojim završava gradnja, tako da ja vjerujem da će sve biti po planu, sve vrlo, vrlo se sve korektno odvija. A koliko će im nova škola značiti, znaju najbolje nastavnici i djelatnici škole koji su, radeći u njoj u dosadašnjim neprimjerenim prostornim uvjetima, nadmašili sami sebe i sve svoje ljudske i profesionalne potencijale. Jedva čekamo izgradnju nove školske zgrade. Mislim da će nam to izrazito povećati sam standard i kvalitetu svakodnevnog rada s učenicima s teškoćama u razvoju. Na pitanje zašto se na ovaj kapitalni projekt od životne važnosti toliko dugo čekalo, a posvema lomilo i politička koplja, ministri Fuchs i Piletić, ali i lokalni čelnici, danas su bez konkretnog odgovora, koncentrirani na potpisivanje sporazuma o financiranju građevinskih radova. Pa meni je žao što su čekali toliko dugo, ali evo danas ja mislim da je puno značajnije što počinju radovi na ovakvom jednom objektu koji je od zaista velike važnosti, ne samo za Slavonski Brod, ne samo za Slavonsko-brodsku županiju, nego i šire, jer ovdje dolaze djeca iz nekih drugih županija. Ovdje je stvar bila nešto kompliciranija zbog imovinsko-pravnih odnosa i zbog nekih rješavanja problema između i nekih nekretnina u gradu i tako dalje. Da sad ne ulazim u detalje, ali na kraju je to sve skupa eto riješeno na opće zadovoljstvo, iako je u centralnom proračunu, državnom proračunu, vladinom proračunu su novci bili osigurani već daleko ranije. Ne želeći komentirati što je bilo u prošlosti, zapravo želimo da ovaj projekt što prije bude realiziran na korist i sadašnjim korisnicima, učenicima, ali sasvim sigurno budućima, i kroz pružanje socijalnih usluga i onim bivšim učenicima. S obzirom da je vlada donijela odluku, osigurana su sredstva, kao što ste mogli vidjeti po ovom sporazumu, država kroz dva resora, Ministarstvo znanosti i obrazovanja, Ministarstvo rada zajedno sa županijom i gradom Slavonskim Brodom odlučila se na ovu investiciju. Ministarstvo rada participira sa nešto više od 717.000 eura, i ono što nam je cilj da uz redovne programe odgoja i obrazovanja omogućimo ovdje pružanje socijalnih usluga. Potrebe su, ističe ministar Piletić, za takvim uslugama sve veće u cijeloj Hrvatskoj. Ovdje će se u novoj školi pružati socijalne usluge, rane razvojne podrške za djecu do 7 godina, potom dakle poludnevni boravci za osobe s invaliditetom, dakle za one odrasle koji su završili školske programe, i tu nam je vrlo važno da se pruža i sama socijalna usluga psihosocijalne pomoći. Ovakvih projekata nema puno, stoga je, naglašava ministar, jedan od imperativa vlade u socijalnoj politici stvarati preduvjete za odgoj i obrazovanje djece s teškoćama dostojnih 21. stoljeća. To je svakako primjer dobre prakse. Spomenuo sam dakle da ovo nije prvi takav slučaj. Nedavno je vlada također donijela odluku da se ide u izgradnju sličnog objekta u samom Čakovcu. Također su partneri i Ministarstvo znanosti i obrazovanja, i Ministarstvo rada, i lokalna zajednica, dakle županija i grad. I to je primjer kako zapravo u sinergiji možemo doprinijeti jednakim mogućnostima.
Školu gradi varaždinska tvrtka Hydro Inc., a ukupna investicija teže od 7,8 milijuna eura. Župan i gradonačelnik zahvalili su svima koji su pomogli da ovaj projekt konačno i dočeka svoj početak. Želim svaku sreću posebno djeci i roditeljima koji će se školovati u ovoj školi. Ovo je jedina škola za odgoj, obrazovanje i rehabilitaciju djece s teškoćama u razvoju na ovom cijelom području i to već govori o bitnosti ovog projekta. Ja bi se ovom prigodom zahvalio svima onima koji su doprinijeli da ova škola, da se u stvari realizira ovaj projekt. Predsjedniku vlade gospodinu Plenkoviću, jer je on bio jako puno angažiran oko same osiguravanja sredstava za izgradnju ove škole. Vlada preko 90% financira u stvari ovu izgradnju. Zahvalio bi se naravno nadležnim ministrima, gospodinu Fuchsu, gospodinu Piletiću. Zahvalio bi se gradonačelniku gospodinu Mirki Duspari i gospodinu Peru Ćosiću, predsjedniku županijske skupštine saborskom zastupniku. Činjenica je da je danas puno lakše nešto realizirati, jer vidite i sami da je puno više i novca kako smo ušli u Europsku uniju, tako da se dosta veliki projekata rješava, ja bih rekao, puno brže nego što je to bilo prije. Ali evo, isprika roditeljima, djeci koja se očekala ovo, ali sad su stvoreni uvjeti, sve se posložilo, napravljeno je sve i čekamo samo da ovaj izvođač odradi svoj dio posla i da ova djeca napokon dobiju zasluženu školu i prostor u kome će stvarno, ja bih rekao, ne samo učiti nego i uživati, pogotovo posle škole. Nakon potpisivanja sporazuma o financiranju uslijedio je čin polaganja temeljca na gradilištu buduće škole, a u njega i vremenske kapsule sa svim informacijama i dionicima ovog velikog projekta za buduće generacije.